Evo tako, ako se ja ne varam, 260 štela. Znači, vi ste bilionaši, milijarderi u Hrvatskoj, milijarderi, svaki od vas. I sad možete kupiti sad stanu ili kuće, najbolju kuću plaća vam €1.000.000, svako ima jednu kuću, to je moj cilj, sad nemate, nije dobra greška, kupiti sebi jednu kuću gdje vaša cijela familija živi unutri i još imate para i dovoljno dosta, što brže, što bolje. Ja? Tamo gdje se može živjeti, gdje je lijepo. Želim vam lijep uspjeh, lijep Uskrs i ja sam pisao hrvatskoj vladi i njemačkoj vladi ili njemačkom saboru, pričao sam isto na internetu, ne želim sada previše komentirati to, ali ja sam tako predsjednik Hrvatske, tako dušom, čistom i normalnom naravnom, čestitam vam da ste vi tako.